mjesec i životinje. Noć se spušta, danu je kraj, a mjesec žut daje nam sjaj. Obasjao mjesec šumski je put, kakve je boje predivne žut. Životinja puno budnih u noći ima, no one se ne vole pokazivati baš svima. Sova na grani budnim okom pazi na sve, tako nove vijesti skuplja za svoje prijatelje. Lisica Lija skrivati se dobro zna, a zeki mjesec pokazuje put do brloga. Malini mišić istraživač je pravi, u noći najviše voli provoditi vrijeme u travi. Žabice pjesmu u noći pjevaju često, a mjesec uz pomoć svjetla pokazuje gdje je kojoj žabici mjesto. Cvrtci svirati cijelu noć znaju. Tako je to u malenom šumskom noćnom kraju. Svaka životinja svoju ulogu u noćnom svijetu ima. Sretno i veselo one uživaju u njima.